naše reprezentacije. Nije to ugodno saznanje, naravno prije svjetskog prvenstva, i to će sada još pojačati pritisak na Slavka Golužu zbog tog nepozivanja Ivana Balića i zbog svega onoga što se događalo posljednjih nekoliko tjedana, ali to je njegov izbor, njegova odluka i njegova odgovornost. To uvijek moramo imati na umu kada razgovaramo o takvim stvarima. Zabio je sada na drugoj strani tamo Jondal. 38. pogodak Norvežana. Opet smo primili nevjerojatno puno pogodaka i to je samo potvrda da nam obrana još uvijek nije niti na približno onoj razini kakva bi trebala biti za velika očekivanja na svjetskom prvenstvu. Zadnjih 10 sekundi. Mandalinić, Josip Valčić pa Štrlek i Štrlek zabija to u bliži kut. To će biti Štrlekov treći pogodak, a u međuvremenu je istekla i ta 60. minuta i zadnja sekunda i dakle konačni rezultat je 38-35. Norveška je dobila Hrvatsku u drugoj utakmici apsolutno zasluženo, jer naši su imali jedno dobro razdoblje u prvom poluvremenu kada smo bili odlični. U nastavku ona serija 8-2 i nažalost sa onih 32-30 u 48. kao da smo se ispucali, potrošili su snagu, nestali smo dobrim dijelom s terena u zadnjih 10 minuta, iako moramo reći naravno da nismo bili kompletni, ali nisu ni Norvežani i Norveška ima pravo na radost u ovoj utakmici. Iz igre 60-63% realizacija, sedmerci, prednost na strani Norvežana, obrane na strani Norvežana, izgubljenih lopti 5 na strani naše reprezentacije i malo zabrinutosti uoči svjetskog prvenstva u Španjolskoj, ali nadam se da će to biti ozbiljno.